specijalno je uživo pjesma za braću Vujić, za Behadela Ramiza i Duleta. Za braću Vujić, uživo zvuci Podrinja. Nije pored mene nikad ne
često u svoje navrati dosta toga imamo pričati. Želja babe, a želja i sina da se kuća pravi gdje je bila nova kuća. Specijalno pjesno pjevana za braću Vujić, Zabijadila Ramiza i Duleta. Po želji braće Vujić pjevali zvuci Podrinja, selam za Zabijadila Ramiza i Duleta, a selam i pozdrav za sve slušalce grupe zvuci Podrinja.